Bio sam ispred ogledala u hodniku, pokušavao zavezati kravatu, bez da je treći put pokvarim, kad mi je zazvonio mobitel. Poruka je bila od moje kćeri Najke. I danas, kad se toga sjetim, prvo mi ne padnu na pamet ni modrice, ni policija, ni sud. Prvo mi padne na pamet ta jedna poruka. Prejednostavna, pretiha, previše pažljivo napisana za dijete od 8 godina. Tata, možeš doći u moju sobu. Samo ti. Zatvori vrata. Bili smo doslovno u istom stanu. Nika je bila gore. Spremala se za svoj prvi veći klavirski nastup u školskoj dvorani, a Maja je u kuhinji slagala slane zalogaje za poslije. Do polaska je bilo još 15 minuta. U normalnoj večeri ta poruka bi značila da joj je pukao patent, da ne može zakopčati haljinu ili da se boji izlaska na pozornicu. Ali nešto u meni se steglo istog trena. Nije me zvala tata dođi, napisala je samo ti i zatvori vrata. Pokucao sam 2 puta prije nego što sam ušao. Nika nije bila u haljini. Stajala je pokraj prozora u trapericama i staroj ružičastoj majici za po kući. U ruci je toliko jako stiskala mobitel da su joj zglobovi pobijelili. Lagla sam za patent, šapnula je. Samo sam te trebala dovesti gore bez mame. U 2 sekunde kroz glavu mi je prošlo 10 mogućih katastrofa. Problem u školi. Netko ju je zadirkivao. Nešto je slomila. Nešto je uzela bez pitanja. Ali onda je rekla, moraš obećati da se nećeš derati. Ne ovdje, ne sad. Kleknuo sam pred nju. Čak i tada sam pokušavao zvučati mirno. Dobro, obećavam. Samo mi reci što se događa. Nika je spustila pogled, okrenula se i polako podignula stražnji dio majice. Nisam odmah udahnuo. Mislim da doslovno nekoliko sekundi nisam ni disao. Po leđima i uz donja rebra vidjele su se modrice. Neke tamno ljubičaste, svježe. Neke žučkaste po rubovima, stare nekoliko dana. Ali ono što me probolo nije bila boja nego oblik. Otisci prstiju. Pritisak šake. Netko ju je hvatao svom snagom. Sve u meni je urlalo, ali na licu nisam smio pokazati ništa. Dijete koje napokon progovori, ne smije prvo vidjeti očevu paniku. Mora vidjeti da je sigurno. Koliko dugo, pitao sam. Od veljače. Glas joj se slomio. Kad me mama subotom vodi kod djeda Branka i bake Dubravke, dok ti radiš u poliklinici. Djed kaže da je to odgoj, jer se vrpoljim za stolom, a baka kaže da ne bi morao biti grub da sam pristojnija. Već tad mi se želudac okrenuo, ali ono sljedeće me dokrajčilo. Mami sam rekla prošli mjesec, šapnula je. Rekla je da pretjerujem, da je djed staromodan i da sam preosjetljiva. Ne znam kako sam uspio zadržati glas na istoj visini. Radim kao fizioterapeut u jednoj privatnoj rehabilitacijskoj poliklinici u Zagrebu i godinama sam smirivao ljude dok ih boli, dok paničare, dok misle da je gotovo. Nikad mi to iskustvo nije trebalo više nego tad, pred vlastitim djetetom. Slušaj me pažljivo, rekao sam. Ne idemo večeras na nastup, ti i ja sad odlazimo. Nika je odmah pogledala prema vratima. Mama će poludjeti, sve je pripremala tjednima. I djed i baka dolaze u školu. Neka, rekao sam. Tvoja sigurnost je važnija od svega toga. Uzmi ruksak, tablet, punjač, pidžamu, što god ti treba. I onu plišanu lisicu ako želiš. Tiho. Ja ću obaviti jedan poziv. Izašao sam u hodnik i nazvao sestru Ivanu. Kad je čula moj glas, odmah je spustila svoj uobičajeni veseli ton. Ivana je socijalna radnica i već po mom prvom trebam te znala je da nije sitnica. Možeš li doći doma za 20 minuta? Pitao sam. Dovodim Niku. Ne mogu sad objašnjavati, ali trebam da je zadržiš kod sebe dok ne riješim policiju i sve ostalo.
Je li ozlijeđena? Pitala je. Da. Dolazi odmah. I Marko, ako je to ono što mislim, nemoj čekati do jutra. Neću. Kad sam se vratio u sobu, Nika je već imala ruksak na leđima i lisicu pod rukom. U tom prizoru bilo je nečeg tako bolnog i neprirodnog. Dijete koje se za 2 minute od klavirskog nastupa prebaci u režim bijega. Spustili smo se dolje zajedno. Maja je bila u kuhinji i slagala mini sendviče na drvenu dasku kao da je u pitanju obiteljska svečanost, a ne večer koja će nam raznijeti život. Super taman, rekla je bez da nas je stvarno pogledala. Nika, zašto još nisi u haljini? Krećemo za 10 minuta. Promjena plana, rekao sam. Nika i ja ne idemo. Maja se okrenula prema meni kao da sam upravo rekao nešto potpuno besmisleno. Molim? Odlazimo. Sad. Kam? Glas joj se već stanjio. Moji roditelji su na putu prema školi. Nika vježba mjesecima. Jesi li ti normalan? Kasnije ćemo razgovarati. Ne, razgovarat ćemo sada. Spustila je nož na dasku. Nika, idi se presvući. Tvoj otac radi dramu. Osjetio sam kako se Nika iza mene ukočila. Ne ide nigdje sama s tobom, rekao sam mirno. Idemo van. Maja je stala između nas i ulaznih vrata. Nećeš je odvesti dok mi ne kažeš što se događa. Taj trenutak pamtim gotovo usporeno. Svjetlo iznad kuhinskog otoka. Zvuk radija u pozadini. Miris sira i maslina. Nika koja diše plitko iza mojih leđa. I moja žena s kojom sam dijelio 10 godina života, stoji ispred vrata kao da joj je veći problem obiteljska neugoda nego to što joj se kći boji u vlastitoj kući. Dobro, rekao sam. Hoćeš istinu? Tvoj otac već mjesecima fizički zlostavlja našu kćer. Pokazala mi je modrice. Rekla mi je da ti je već rekla, a ti si joj rekla da pretjeruje. Sad se makni. Maji je lice u sekundi problijedjelo. To nije... Ti ne razumiješ. Što ne razumijem? Otiske prstiju na leđima? Ili to da si izabrala vjerovati ocu umjesto vlastitom djetetu? Djeca padnu, udare se, izmisle. Počela je, a meni se nešto u glavi prelomilo. Nisu to modrice od igranja, to su modrice od hvatanja. Pružila je ruku prema Niki. Pusti da vidim. Povukao sam Niku iza sebe. Ne. Svoju priliku si već imala. Ja sam joj majka, a ja sam večeras jedini roditelj koji je reagirao kako treba. Odmaknuo sam je dovoljno da mogu otvoriti vrata. Nije me pokušala fizički zaustaviti, ali je počela vikati, onim glasom koji nije bio ni ljut ni slomljen, nego uvrijeđen. Kao da joj je najveći problem što će joj se roditelji osramotiti pred školom. U autu Nika nije plakala. To me plašilo više od suza. Samo je gledala kroz prozor i tiho pitala, hoće liš se vratiti? Večeras ne, rekao sam. Večeras ideš teti Ivani, a ja idem prijaviti sve. Ivana nas je čekala ispred zgrade u Novom Zagrebu. Čim je vidjela Niku, nije postavljala glupa pitanja. Spustila se na njezinu visinu, pitala je želi li kakao i je li lisica gladna. Tek kad je Nika otišla za njezinom mačkom u dnevni boravak, Ivana se okrenula prema meni. Koliko je loše? Gore nego što sam mislio. Modrice po leđima i rebrima. U više faza. Kaže da se događa mjesecima. A Maja? Znala je. Ili barem dovoljno da je morala reagirati. Nije. Dobro, rekla je i već vadila mobitel. Ja zovem dežurnu službu u zavod i kolegicu iz kriznog tima. Ti ideš na policiju. Napravi prijavu večeras. Nemoj čekati ni sekunde. I fotke? Pokazao sam joj one koje sam uspio snimiti prije izlaska. Sačuvaj sve. Nemoj ništa brisati. Poruke, propuštene pozive, sve.
Na policiji sam proveo skoro 3 sata. Davao sam izjavu, pokazivao fotografije, objašnjavao raspored subota, mjesta, datume, sve sitnice kojih se čovjek hvata kad pokušava na papir staviti da je zakazao kao otac. Da, zakazao. Znam da ljudi vole reći, nisi mogao znati. Ali ja sam vidio da se Nika promijenila. Vidio sam da se zadnjih mjeseci nedjeljom navečer nekako ugasi. Vidio sam da se pred subotnje odlaske kod punaca budi s bolovima u trbuhu. Vidio sam da je opet počela mokriti u krevet, prvi put nakon 3 godine. Samo nisam spojio točke. Jer kad je opasnost obitelj, mozak često traži lakšu istinu. Inspektorica koja je vodila slučaj zvala se Marina Vuković. Bila je staložena, kratka i jasna. Večeras ćemo poslati ophodnju na adresu djeda i bake, rekla je. Službeno ćemo zabilježiti prijavu i obavijestiti dežurnog državnog odvjetnika. Dijete sutra ili preko sutra ide na razgovor uz stručnu osobu. Vi podnosite zahtjev za privremenu mjeru zabrane kontakta. A Maja? Pitao sam. Marina me pogledala preko bilješki. Ako je znala i nije zaštitila dijete, to će se posebno vrednovati. Sad vam ne mogu obećavati ishod, ali mogu vam reći ovo. Večeras ste napravili ono što ste morali. Kad sam izašao iz postaje, mobitel mi je bio zatrpan pozivima. Maja, Branko, Dubravka i 2 poruke od susjede, koja je očito čula dio scene prije našeg odlaska. Nisam javljao nikome osim Ivani. Spava, rekla je tiho. Zaspala je na kauču s lisicom pod vratom. Ja se ne mogu vratiti doma, rekao sam. Moraš, barem po stvari, ali nemoj ostati ako osjetiš da nije sigurno. U stanu me dočekala tišina i poruka na kuhinskom stolu. Maja je pisala rukom, kao da formalnost daje veću težinu ludilu koje je stavila na papir. Da uništavam obitelj. Da Branko nikad ne bi u bijesu digao ruku na dijete. Da je Nika osjetljiva. Da sam previše popustljiv. Da će, ako do jutra ne vratim Niku i ne ispričam se njezinim roditeljima, pokrenuti razvod i tražiti puno skrbništvo. Sjeo sam za stol i prvi put te večeri osjetio drhtanje. Adrenalin je popuštao. Umor me rezao ispod rebara. I onda je zazvonio mobitel. Nepoznati broj. Javio sam se i odmah prepoznao Brankov glas. Nije zvučao kao čovjek koji je uhvaćen. Zvučao je kao čovjek kojemu je povrijeđen ponos. Slušaj me dobro, rekao je. Ja svoju unuku nisam zlostavljao. Malo reda nije zlostavljanje. Dijete je razmaženo, a ti si od nje napravio mekušca. Ako ovo ne povučeš, tužit ću te za klevetu. Nećeš više prići mojoj kćeri, rekao sam. Ja sam joj djed, imam prava. Više nemaš ništa. Poklopio sam, blokirao broj i po prvi put te noći osjetio nešto čišće od bijesa, gađenje. Ujutro sam Niku odveo iz Ivanina stana, ravno u jedan mali apartman koji sam unajmio na nekoliko dana. Nisam htio da zna gdje sam točno, dok ne dobijemo službene mjere. Nika je bila tiha cijelim putem. Tek kad sam parkirao, pitala je, ujutro sam Niku odveo iz Ivanina stana ravno u jedan mali apartman koji sam unajmio na nekoliko dana. Nisam htio da zna gdje sam točno, dok ne dobijemo službene mjere. Nika je bila tiha cijelim putem. Tek kad sam parkirao, pitala je, hoće li mama biti tamo? Neće, samo nas dvoje. Dobro, rekla je tako tiho da sam jedva čuo. U toj jednoj riječi bilo je više istine nego u svim Majinim objašnjenjima. U ponedjeljak u 8 sjedio sam kod odvjetnice Petre Kovačević. Ivana mi ju je našla preko kolegice iz sustava i bila je točno ono što mi je trebalo. Mirna, britka i potpuno nesklona uljepšavanju stvari. Idemo paralelno u 2 smjera.
Rekla je nakon što je prošla moju bilješku, policijsku prijavu i fotografije. Kazneni postupak za djeda i obiteljski postupak za zaštitu djeteta. Tražimo hitnu privremenu mjeru zabrane svakog kontakta između Nike i djedove kuće. A s obzirom na majčino nepružanje zaštite, tražimo i da dijete privremeno bude kod vas. Što ako Maja kaže da sam Niku nagovorio? Petra je slegnula ramenima. Vjerojatno hoće. U ovakvim predmetima to govore gotovo svi. Zato su bitni zapisi, ponašanje djeteta, stručni razgovori i sve ranije zabilježene naznake. Imate li išta prije ove večeri? Tad sam se sjetio nečega što mi je promaklo. Nikinu školsku pedagoginju sam još u ožujku slušao napola, kad mi je usput rekla da je Nika zadnjih tjedana neuobičajeno nervozna prije vikenda i da je jednom rekla da ne voli jesti kod djeda, jer nikad nije dovoljno mirna. Tada sam to pripisao običnoj dječjoj nelagodi. Petra mi je odmah rekla da tražimo službenu bilješku. I upravo je to poslije prelomilo stvar. U danima koji su uslijedili, počeo je pravi kaos. Razgovori sa stručnim timom. Prvi Nikin iskaz. Dječja liječnica koja je pregledala modrice i rekla rečenicu koju neću zaboraviti: ovo nije slučajno nastalo. Maja je u međuvremenu angažirala odvjetnika i pokušala sve prikazati kao manipulaciju s moje strane. Govorila je da sam od početka bio protiv njezinih roditelja, da sam prenaglio, da je Nika maštovita, da je Branko grub u tonu, ali ne i nasilan. A onda je pedagoginja dostavila službenu bilješku s roditeljskog sastanka održanog mjesecima prije. U njoj je stajalo da je Maji jasno rečeno kako Nika pokazuje strah od djedove reakcije, kako je fizički napeta i kako bi bilo dobro razgovarati s djetetom ozbiljnije. Maja je u bilješci odgovorila da je Nika dramatična i da njezin otac samo inzistira na pristojnosti. Kad sam to pročitao, prvi put nisam osjetio samo ljutnju. Osjetio sam neku hladnu vrstu žalosti. Maja nije samo pogriješila. Odabrala je lakšu verziju stvarnosti jer je bila ugodnija za nju. Privremena mjera donesena je brzo. Sud je zabranio svaki kontakt Nike s Brankom i Dubravkom. Maja je u početku dobila susrete pod nadzorom stručne osobe, 2 puta tjedno po 2 sata. Na prvi nije došla. Navodno joj je pozlilo. Na drugom je došla, ali Nika nije htjela sjediti bliže od 2 metra od nje. Ne zato što je nije voljela, nego zato što povjerenje ne umire u eksploziji. Umire u sitnim, tihim trenucima kad dijete shvati da ga nisi zaštitio. Kazneni postupak protiv Branka trajao je mjesecima. Nika je dala iskazu posebno prilagođenoj prostoriji, uz psihologinju. Nisam bio uz nju unutra, ali sam kasnije saznao da je sve ispričala jasno, bez velikih riječi, onako kako djeca pričaju najstrašnije stvari. Jednostavno. Kako ju je hvatao za ruke kad ne bi sjedila mirno, kako bi joj stisnuo rebra kroz majicu, kako bi baka rekla da šuti i pojede do kraja, kako bi je mama poslije smirivala da ne radi dramu. Brankov odvjetnik pokušao je tvrdnjom da nije ostalo trajnih posljedica umanjiti težinu svega. Sutkinja ga je prekinula. Rekla je da dijete nije dužno nositi trajne fizičke posljedice da bi nasilje bilo stvarno. Branko je na kraju priznao dio djela kroz nagodbu i dobio uvjetnu osudu uz zabranu približavanja i obvezan psihosocijalni tretman. Mnogi su mi govorili da to nije dovoljno. Možda i nije. Da sam birao srcem, tražio bih više. Ali meni je tada najvažnije bilo da postoji službena istina. Da nigdje više ne može stajati verzija po kojoj je Nika sve krivo shvatila. S Majom sam se razveo iste godine, u studenom. Nije bilo puno toga za dijeliti osim tišine, srama i gomile stvari koje se više nisu dale vratiti na staro. Kasnije je, nakon terapije, prvi put rekla naglas da je odrasla u kući u kojoj se strah nazivao redom. Da dugo nije mogla razlikovati strogost od nasilja,
jer je cijelo djetinjstvo učena da se ne proturječi ocu. Nisam joj mogao dati brzo oproštenje. To nije prekidač, ali sam barem prvi put vidio da više ne brani laž. Nika danas ima 10 godina. Ide na plivanje, opet svira klavir i smije se puno češće nego prije. Još uvijek ponekad trzne ako netko prebrzo ispruži ruku prema njoj. Još uvijek postoje noći kad u snu tiho zaplače. Ali više ne nosi onaj stisnuti izraz oko usta koji je mjesecima imalo moje dijete, a ja ga nisam znao pročitati. Prije nekoliko tjedana sjedili smo na balkonu, jeli lubenicu i gledali kako se pali svjetlo po zgradama. Nika me odjednom pitala: Tata, zašto si mi odmah vjerovao? Nisam odgovorio odmah. Istina je da joj nisam povjerovao, zato što sam bio savršen otac, ni zato što sam sve ranije razumio. Povjerovao sam joj jer je u tom trenutku bilo nemoguće ne vidjeti njezin strah. I zato što sam, kad sam konačno pogledao, shvatio koliko sam već toga propustio. Zato što si mi rekla istinu, rekao sam. A kad ti dijete kaže da ga netko boli, prva stvar koju radiš je da ga zaštitiš, tek onda rješavaš sve ostalo. Nika je dugo šutjela, pa rekla: Mama nije tako napravila. Znam, rekao sam. I to nije bilo u redu. A drugi roditelji? Svi slušaju? Pogledao sam je i rekao jedino pošteno što sam mogao. Ne, neki ne slušaju, neki ne žele vjerovati. Neki se boje istine više nego onoga što se djetetu događa. Ali to je greška odraslih, nikad djece. Naslonila je glavu na moje rame i ostala tako nekoliko minuta. A ja sam mislio na onu poruku od 4 kratka reda. Koliko je hrabrosti trebalo 8-godišnjem djetetu da smiri vlastiti glas dovoljno da napiše samo ti. Koliko je malo falilo da i ja odaberem lakšu verziju večeri. Da kažem, riješit ćemo poslije nastupa. Da umirim situaciju. Da ušutkam instinkt zbog obiteljske scene. Da sam to učinio, možda bi Nika još mjesecima šutjela. Možda godinama. Zato, ako ovo sluša ili čita jedan roditelj, želim reći nešto jednostavno. Kad vam dijete kaže da ga je netko povrijedio, vjerujte prvo, provjeravajte poslije. Ne obrnuto. Ne čekajte savršen trenutak. Ne štitite obiteljski mir. Ne gledajte tko je optužen. Djed, baka, trener, učitelj, partner. Gledajte dijete. Gledajte što vam tijelo tog djeteta govori i što vam oči tog djeteta ne uspijevaju sakriti. Jer cijena pogreške nije neugodan razgovor, ni sram pred rodbinom. Cijena pogreške je djetetova sigurnost, njegovo povjerenje, njegova budućnost. Ja sam skoro zakasnio. Nika nije. Ona je našla hrabrost prije mene. I zbog toga ćemo oboje ostatak života živjeti s jednom istinom koju nikad više neću zaboraviti. Dijete koje ti se konačno usudi povjeriti ne traži savršen odgovor. Traži odraslu osobu koja će ga napokon ozbiljno shvatiti.